Europska unija donijela je opću uredbu o zaštiti osobnih podataka, poznatiju kao GDPR, General Data Protection Regulation. Ova uredba primjenjivat će se od svibnja 2018. godine i regulira način prikupljanja, čuvanja, zaštite i distribucije osobnih podataka kako bi se isti zaštitili od krađe ili distribucije bez pristanka vlasnika. GDPR propisuje i sankcije u vidu visokih novčanih kazni. Kako biste svoje poslovanje uskladili sa uredbom i eliminirali dio rizika poslovanja, svakako preporučamo ugovaranje police osiguranja od cyber rizika. Osigurati možete cyber odgovornost uslijed otkrivanja osobnih podataka, oštećenja informatičkog sustava, prekid rada, posljedičnu reputacijsku štetu, krađu identiteta, cyber prijetnje i iznude, povrede prava intelektualnog vlasništva itd. Živimo u eri interneta i svakodnevno smo izloženi. Kažu da postoje dvije vrste društava, ona koja su već bila hakirana i ona koja će to tek biti. Smanjite svoju izloženost i kontaktirajte nas za više detalja o polici osiguranja od cyber rizika.